desilo. U ovom balansu koji će biti u Hrvatskom saboru na jednoj vrlo, vrlo tankoj većini, pa čak kad bi neka strana i dobila većinu, onda taj niz malih partnera koji s njima dobiva većinu ih čini lomljivim i ucjenjivim, svakome će biti nužno sjesti sa nekim za koga se zna da se drži svoje riječi i da nije ni podao ni licemjeran u politici, da kad obavlja svoj posao, da ga obavlja na način koji nije politikanski, pa makar gubio na popularnosti. Dakle, ja ne sumnjam u to da ćemo mi u drugoj sljedećoj vladi, koja je gotovo bila vlada, imati šta reći i to reći na ovaj jedan jasan način koji nije populistički, ali nudi rješenja. Kritiku zna izreći svako. Od mene ne mora očekivati kritiku, jer nema potrebe da to govori. Pitajte bilo koga ovdje na ulici, svako će reći kritiku. Mi nudimo rješenja.